Dobar dan, ja sam Gabriel i danas ću vam pričati nešto o robotima u medicini. Znači, prvo ću vam reći nešto o povijesti robota u medicini, onda o ulozi i podjeli tih robota, neke njihove dobre strane, neke loše strane, par primjera i što mi od svega toga zapravimo u Hrvatskoj i na kraju neki zaključak. Dobro, znači prvo povijest. 1985. se pojavio prvi robot u neurokirurgiji. To je bio robot Puma 560, možete ga vidjeti na slici. 1989. Brazil je počeo razvijati ovaj robot, to je Neuromate. On je neurokirurški robot i nastavio se naravno razvijati do dan danas. I danas je jedan od razvijenijih kirurških robota. 1992. je obavljena prva robotska operacija kuka. Obavio je ovaj robot kojeg vidite na slici, ovdje dolje desno. To je Robodog. On zapravo nije neki autonomni sustav, on je zapravo samo asistirao na toj operaciji. Znači, 2000. godine je počeo razvoj ovog robota, to je Da Vinci robot. I on zapravo nije samo robot, nego cijeli sustav, ali o tome ćemo nešto kasnije. I on je do dan danas jedan od najuspješnijih robotskih sustava koji se koriste u medicini. Okay, znači, sljedeći je ovaj robot, to je Cyberknife. Njemačka ga je počela razvijati 2001. godine. On je robot koji se koristi u radiologiji i kasnije ćemo nešto još više o njemu reći. Neki drugi su recimo Pathfinder, Rosa, Neuroarm, Mako, Titan, Rona. O Roni ćemo isto nešto više kasnije. Znači sad uloga i podjela robota u medicini. Znači, medicinska robotika se dijeli na tri glavne grane. Prva od njih je zdravstvena njega. Tu se koristi za izradu robotskih ruku i nogu za osobe koje su izgubile udove. Ili može biti cijeli egzoskelet, kao što možete vidjeti ovdje skroz desno. On služi da osobe koje su paralizirane od struka na niže mogu i dalje se kretati. Onda imamo rehabilitaciju. Znači, u rehabilitaciji pomaže ljudima koji su imali neke veća oštećenja živčanog sustava ili nekog drugog sustava, da se ti sustavi ponovo aktiviraju, jer nakon teške ozljede na neki način ne možete više upravljati tim sustavima i onda ih treba naučiti ponovo. Znači, na primjer, treba naučiti ponovo hodati. To je dosta često recimo kod vojnika koji dobe povrede noge, a može biti ruke, prsti, bilo šta. Znači, treća grana je kirurgija i dijagnostika. Ona se opet dijeli na tri grane, to je interventna radiologija, kao što možete vidjeti. To je ovaj robot Cyberknife, o kojem sam rekao da ćemo nešto više. Znači, on uglavnom služi za brzo skeniranje znači, pacijentovog tijela, tako da bi se što prije mogli dobiti rezultati. Jer kad bi ljudi to radili, onda tu opet treba zaštititi pacijenta, zaštititi doktore, tako da se sve to postavi. A ovaj robot samo jednostavno i brzo to napravi. Onda imamo minimalno invazivnu kirurgiju. Znači, to je možemo reći običana kirurgija. Znači, gdje se radi na dijelovima tijela koji nisu mozak. I na kraju neurokirurgija. Znači, to je operacije tipa mozga, živaca i slično. Znači, sad ćemo malo usporediti što može čovjek, a što može robot i obratno, što ne može čovjek, a što ne može robot. Znači, čovjek naravno može razmišljati i razlučivati stvari, dok robot može samo razlučivati ono što smo mu mi zadali da može razlučiti, znači što smo programirali u njega. Čovjek također ima visoku razinu inteligencije, dok robot ima problema i sa percepcijom. Čovjek također može se kretati jako raš... Čovjek također ima visoku fleksibilnost kretanja, dok robot je ograničen sa svojim motorima i rukama. Koliko dosegne, toliko dosegne, ne može se pomaknuti sam od sebe. Ali zato robot ima visoku preciznost, nema kod njega podrhtavanja, dok se to kod čovjeka zna dogoditi. Odlično je osjetljiv na sve podražaje, dok čovjek opet može zakazati u nekim tim stvarima. Može istovremeno raditi operaciju i koristiti recimo X-zrake i druge senzore, dok čovjek mora prvo ono, dok se radi operacija, onda se treba prekinuti operacija, ako treba koristiti recimo rengen i onda se opet nastavlja. I znači to isto ovo radi pod uvjetima zračenja, znači može raditi istovremeno više stvari.
i čovjek može biti sposoban učiti, a robot se može isprogramirati. Znači sad ćemo nešto reći o pozitivnim stranama robotike u medicini. Znači preciznost je daleko najveća pozitivna strana, omogućuje veću točnost zahvata, a to također smanjuje invazivnost samog postupka. Znači dok bi, na primjer, doktor da dođe do srca trebao recimo maknuti rebra i otvoriti prsni koš, robot može kroz manju rupu samo ući unutra bez ikakve pretjerane štete okolnom tkivu. To naravno uzrokuje da je kraće trajanje same operacije i kraće vrijeme oporavka, što opet smanjuje niže troškove zahvata, ali ćemo reći da zapravo troškovi zahvata i nisu toliko niski kasnije. Jer što se tiče brzine, operacija je kraća što se tiče da se ne treba otvarati recimo cijeli prsni koš, ali i dalje roboti su zapravo dosta spori od ljudi, tako da zapravo operacija neće biti baš puno kraća nego što bi čovjek to napravio. Znači ovdje je primjer operacije prostate. Znači kroz jednu rupu u trbuhu samo uđe ta robotska ruka i napravi sve što treba napraviti, dok bi doktor trebao tu napraviti puno više rezova. Ok, sad neke negativne strane. Znači, opet, najveća negativna strana je što ako se dogodi neka greška u sustavu. Znači, onda opet ako se dogodi greška i pacijent pretrpi neku štetu, fizičku, psihičku, opet je pitanje, znači, tko je kriv u slučaju te pogreške. Znači, to su ta etnička i pravna pitanja. Jer koga treba sad tužiti, ono? Treba tužiti doktora koji je nadgledao, tehničara koji je upravljao robotom, firmu koja je napravila robot, programera koji ga je isprogramirao ili tako dalje. Onda kompleksnost sustava, znači svi ovi novi sustavi su dosta kompleksni, traže dublje poznavanje svih tih sustava, što znači opet dulja edukacija tehničara koji bi upravljali tim robotom i slično, i opet je teže servisiranje i slične stvari, tako da to opet pridonosi većoj cijeni i dužim. Treba puno više vremena da bi se priviknuli, ajmo tako reći, na te uređaje. Onda postoji problem onoga što robot može zapravo vidjeti, znači koliko mu kamera, senzora stavimo, ali također kako napraviti da ono što on vidi, da on zapravo prepozna što vidi. Znači da može gledati sad u tkivo i da može točno reći koji je dio tkiva šta. Nama je to normalno, ono, pogledaš u tijelo i vidiš aha, ovo je srce, ovo je rebro. Ali kako ćeš ti to robotu samo tak reći, aha, ovo ti je ovo, ovo je ovo, koji samo vidi kroz kameru. Onda još jedna negativna strana je početna cijena svih tih sustava. Znači, sustavi jako kompleksni, jako su skupi i rijetko se ih ko može priuštiti. Znači, samo najveće bolnice si mogu priuštiti takve stvari. I onda još jedan problem je sama sterilizacija. Znači, kod operacije logično treba sve sterilizirati. A ovdje, pošto je većina stvari napravljena od električnih komponenti, znači treba to dezinficirati na način da se opet taj robot ne ošteti. Znači nije da ga ono možete zaliti u alkohol ili da ga stavite u pećnicu, u kostel, u fribor. Znači to opet povisuje cijenu jer treba to sterilizirati i to opet treba obaviti neko sposoban za to i treniran za to. Ok, sad jedan primjer, znači primjer je ovaj Da Vinci robot. To je do dan danas najuspješniji robot. Znači vrlo je svestran, obavlja jako puno operacija, znači može raditi operaciju prostate, operaciju maternice, operaciju tipa koljena, recimo srca, znači stvarno bubrega, jako je raznolik. Vrlo je precizan i što se uspješnosti tiče, znači samo prošle godine je imao preko milijun uspješnih operacija. Znači, pošto se razvija 2000. godine, to je jedan od najtestiranijih robota zapravo i do danas se smatra jedan od najsigurnijih. Ali njegova najveća mana je to što je jako skup. Znači, ako bi sad htjeli kupiti kompletnu opremu, znači, on košta oko 4 milijuna dolara. Znači, to stvarno samo najveće bolnice si mogu priuštiti i to uglavnom u velikim razvijenim državama. Znači ovdje imate primjer operacije kako to izgleda. Naravno uvijek je doktor pored tog robota i on mu pomaže. I vidite sav pribor i također sve senzore i kako su zapravo izolirane te ruke, odnosno zaštićene,
da ne bi ništa, nikakav patogen ili neke druge nepoželjne tvari upale u ranu tijekom operacije, znači dezinfekcija i zaštita. Evo još jednog primjera, ovo je na lutki. I znači, sam Da Vinci robot je jako kompleksan sustav, ovdje možete vidjeti, znači imate upravljačku konzolu, ovu skroz desno, onda imate kompjuter sa senzorima, to je ovo u sredini, i na kraju imate same robotske ruke koje rade zapravo operaciju, to je ovaj skroz lijevi. Ok, znači sad ćemo nešto reći o medicinskim robotima u Hrvatskoj. Znači, Rona je robot koji se razvija u Hrvatskoj, to je ovaj desno gore. To je neurokirurški robot, razvija se na Fakultetu strojarstva i brodogradnje i na Fakultetu elektrotehnike i računarstva. On se testira zapravo u bolnici Dubrava, to je tu bolnica. I znači, također ovaj Nero, to je ovo dolje lijevo što vidite, to je zapravo proširenje za samu Ronu. Znači, to će biti stol sa senzorima i kompjuterom, kao što smo vidjeli kod Da Vincija. Znači, on se koristi za operacije mozga, kralježnice i naravno za biopsije. Znači, uglavnom služi za uklanjanje tumora i lezija. Ako ne znate šta su lezije, to su, na primjer, nekakva poremećaj u tkivu, ali nisu zločini kao tumori, nego su, na primjer, kao kozice. Ok, znači, zaključak. Znači, roboti u medicini sigurno mogu puno pomoći i ubrzati sve stvari, ali zbog svoje velike tržišne cijene, isto tako i operativne cijene, jer za svaku operaciju, svaki put kad koristite robot, postoje još neki troškovi sa strane koje treba platiti. Znači, na primjer, za Da Vincija, to je šta ja znam, za jednu operaciju još dodatnih 4000 dolara, na primjer. Što sve opet čini ih dosta nepristupačnima. I treba tu još puno razvijanja i svega toga, ulaganja zapravo, da bi se oni što više razvili i da bi mogli postati puno isplativiji. Hvala na pozornosti i doviđenja.